Prijatelji, pozdravljam vas. U današnjem videu naučite što je potrebno da biste se riješili slijepih miševa na svom imanju i kako to sigurno postići. Dragi prijatelji, kako biste vidjeli svaki novi video, pretplatite se na kanal, potpuno je besplatno. Hvala vam na tome. Šišmiši su jedini leteći sisari na svijetu. Oni su noćni, spavaju danju u zaštićenim gnjezdima, a noću lete da se hrane. Šišmiši imaju nesrećnu i nezasluženu reputaciju. Povezuju se sa vampirima, strašnim napadima za noć vještica, mračnim pećinama i smrtonosnom bolešću. Za ogromnu većinu ljudi slijepi miševi su potpuno bezopasni. Šišmiši se hrane insektima uključujući komarce. Na primjer, prosječan šišmiš će pojesti više od 3000 komaraca u jednoj noći, zbog čega su ove životinje ključne u kontroli populacije štetnih insekata. Neke vrste slijepih miševa jedu voće ili nektar i koriste okolišu oprašujući cvijeće i raspršujući sjemenke. Oni rijetko grizu ljude, osim ako ih ne isprovociraju. Ogromna većina ugriza i ogrebotina nastaje kada neko pokuša da rukuje palicom, bilo zato što je pronađen povrijeđen na tlu ili je pokušao da se riješi šišmiša bez iskustva. Slijepi miševi nisu životinje koje je lako ukloniti. Ne mogu se brzo uhvatiti i iznijeti napolje. Da biste se riješili slijepih miševa, potrebno je strpljenje, pažljiv pregled i posvećen trud. Postoji jeftin kućni lijek za odbijanje slijepih miševa koristeći materijale koje već imate u kući. To uključuje sljedeće. Pomiješajte 2 šolje tople vode sa 10 karanfilića. Dodajte 1 kašiku cimeta i nekoliko kapi eteričnog ulja, mente ili eukaliptusa. Smjesu prespite u bocu s raspršivačem i poprskajte po područjima gdje su slijepi miševi aktivni. Trebali biste nanijeti dovoljno da navlažite područje. Ovo će izblijediti nakon nekoliko dana i morat ćete ponoviti postupak. Isključivanje je najpreporučljivija i najpouzdanija učinkovita metoda rješavanja slijepih miševa. Isključivanje je proces pomaganja slijepim miševima da izađu, ali zatim blokiranje svih ulaznih tačaka kako ne bi mogli ući. Možete pokušati i sa trepćućim svjetlom u vašem kaminu ili tavanu ili u drugim prostorijama gdje su se nastanili slijepi miševi. Trepćuće svjetlo ometa slijepe miševe, oni ga ne vole i oni će napustiti svoje gnijezdo. Ako ne uspijete sa ove 3 metode, možda ćete trebati malo vremena da pronađete kompaniju za uklanjanje slijepih miševa koja je pouzdana i humana. Ipak, kada to učinite, oni mogu pregledati vaš dom i početi s prvim koracima za brzo izbacivanje slijepih miševa. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam na gledanju!